Evo Stonogaj Žabac, zajedno sa Ferkom, ogladnili. Ogladnili smo, crkavamo odgladi, imamo novi fazon, znači naš kamerman, režiser Ferko ima novi signal kako da nas upozori na neke stvari, to je ovo ovdje. Hajde da vidimo kako to funkcioniše. Ovo znači... Kad on povuče, to znači da mi treba da naručimo hranu. Povuci. Imamo jedan veliki izbor hrane ovdje. 7 miliona vrsta jela, da vidimo šta je ovo ovdje. Evo idemo. Čovjek pita šta je to. Da vidimo kako to ide. Ovo je naš Domaćin. Evo idemo, on miješa dole, sad miješa ovo. Miješa, dobro. Tačno, miješa čovjek. Gospodine Stonogaj, jeste ogladnili? Pa, šta si me pitao? Jeste li gladnili? Ne znam, od gladi ne mogu da odgovorim na tvoje pitanje, ne znam ništa si mi rekao. Postavljam ti pitanje, ovdje dobro mirše, koja je vrsta mesa ovo? Ja mislim da je ovo leteća vrsta mesa. Leteće tele? Telad, to su prizemna bića. Ptice, to leti u nebesima, to je, odmah ovako. Stonogaj Žabac, probaju hranu, domaćine, daj nam svega ovdje. Šta je ovo? What is this? Beef. It is... Beef with vegetables. Yes, beef, big beef. Beef. Potatoes. This is nothing. Πάμε ένα λεμονάτο μέσα από το φουρνό. No, yeah, meh. No, meh. Thank you, domaćine. Domaćin, 12 points. Le domaćin, 12 points.